Civilna zaštita od 1. siječnja 2005. godine djeluje u sastavu Državne uprave za zaštitu i spašavanje, krovnog državnog tijela zaduženog za usklađivanje aktivnosti i resursa u velikim nesrećama i katastrofama. Danas, civilna zaštita u Republici Hrvatskoj predstavlja sustav organiziran na lokalnoj, područnoj i nacionalnoj razini koji se temelji na implementaciji tri operativna načela – supsidijarnosti, solidarnosti i kontinuitetu djelovanja. Ona je višedimenzionalni sustav kojeg u jednom dijelu čine operativne snage, primarno profesionalne, dok drugi dio čine pričuvni operativni kapaciteti i građani. U nadležnosti Državne uprave za zaštitu i spašavanje ustrojene su Državna intervencijska postrojba civilne zaštite i Državna vatrogasna intervencijska postrojba kao temeljne operativne snage sustava civilne zaštite na nacionalnoj razini. Državna intervencijska postrojba civilne zaštite predstavlja organiziranu operativnu snagu civilne zaštite namijenjenu za djelovanje na nacionalnoj razini. Ova se postrojba razvija u 4 operativne zone – Osijek, Zagreb, Rijeka i Split. Osnovni razlog formiranja takvih postrojbi je reakcija, dakle odgovor na veliku nesreću i katastrofu u slučaju, dakle, velikih posljedica koje prevazilaze mogućnosti lokalne zajednice u odnosu na područje Republike Hrvatske, prvenstveno, a i za područje za pružanje pomoći u slučaju zahtjeva za međunarodnom asistencijom, prvenstveno država u okruženju. Namijenjena je za izvršavanje najsloženijih specijalističkih zadaća spašavanja na vodi, traganja i spašavanja iz ruševina, radiološko-kemijsko-biološko-nuklearne zaštite i za zadaće logističke potpore stradalima u slučaju katastrofe i velike nesreće. Uz to, zadaća postrojbe je i pružanje logističke potpore nositeljima svih humanitarnih operacija u Republici Hrvatskoj te sudjelovanje u pružanju međunarodne pomoći. Način podizanja je vrlo jednostavan, dakle na temelju zahtjeva zamolbe nadležnog stožera civilne zaštite određene županije koja je pogođena poplavom, potresom, odnosno određenom elementarnom nepogodom ili katastrofom, ravnatelj državne uprave na procjenu tih informacija donosi odluku o njihovom angažiranju na području Republike Hrvatske. Dakle, to su postrojbe koje su zamišljene tako da dolaze brzo na mjesto intervencije i zbog toga jesu locirane u 4 grada, tako da je doseg dolaska do 2 sata sa opremom koja je namijenjena, kao što je ranije rečeno, za spašavanje na vodi, za spašavanje ruševina u slučaju RKB kontaminacija, odnosno za nekakvom logističkom potrebom formiranja naselja za prihvat stanovništva koje je ugroženo ili stradalo. Postrojbe se sastoje od profesionalnih pripadnika službenika Državne uprave za zaštitu i spašavanje, te pričuvnika koji se popunjavaju raspoređivanjem članova udruga građana i građanima, a na temelju zakonske obveze sudjelovanja u provođenju mjera i aktivnosti sustava civilne zaštite u velikim nesrećama i katastrofama. Profesionalni pripadnici postrojbi redovno se osposobljavaju za svoje zadaće, stječu i obnavljaju certifikate, prolaze obuku za izvršavanje temeljnih zadaća te planiraju i provode pripreme pričuvnika raspoređenih u postrojbe. Pričuvnike osposobljavaju profesionalni pripadnici, spašavatelji prema posebnim programima. Dakle, te postrojbe su manjeg sastava i zbog toga su vrlo specifične, ali i pogodne za, ja bih rekao, brzu upotrebu, ne koštaju previše u slučaju korištenja, a mogu se lagano, jasno i formirati i u tom smislu u jednom kratkom roku do 6 sati uputiti prema određenim zahtjevima na mjesto potrebno za intervenciju. Sektor za vatrogastvo Državne uprave za zaštitu i spašavanje na čelu s glavnim vatrogasnim zapovjednikom surađuje sa svim subjektima i sudionicima u sustavu zaštite od požara te u tom smislu koordinira, prati, usklađuje i usmjerava njihove aktivnosti vezane za realizaciju programa aktivnosti u provedbi posebnih mjera zaštite od požara od interesa za Republiku Hrvatsku kojeg na prijedlog Državne uprave za zaštitu i spašavanje donosi Vlada Republike Hrvatske. Državni intervencijski potencijal razvija se kroz Državnu vatrogasnu intervencijsku postrojbu, čije se baze nalaze u Dubrovniku, Splitu, Šibeniku i Zadru. Pripadnici državnih vatrogasnih intervencijskih postrojbi obavljaju poslove, stručne poslove određenim planovima, neposredno gašenje požara i sudjeluju u katastrofama, odnosno pomažu pri poplavama i drugim katastrofama koje se dogode u Republici Hrvatskoj.
Osim toga, pripadnici državnih vatrogasnih intervencijskih postrojbi vrše osposobljavanje pripadnika dobrovoljnih i profesionalnih vatrogasnih postrojbi. Naravno, oni su osposobljeni i za desantiranje i uvježbani su za pomoć i pri velikim drugim nesrećama. Pripadnike državnih vatrogasnih intervencijskih postrojbi podižu županijski vatrogasni zapovjednici u slučaju potrebe ili većeg katastrofalnog požara, a mogu se koristiti i za pomoć drugim državama, naravno temeljem odluke Vlade Republike Hrvatske. Pripadnici državne vatrogasne intervencijske postrojbe djeluju sukladno Zakonu o vatrogastvu, planu intervencija požara otvorenog prostora te programu Vlade Republike Hrvatske. Mogu reći da su pripadnici državnih vatrogasnih intervencijskih postrojbi sudjelovali pri provođenju raznih projekata koje se provode u okviru EU fondova. Sudjelovali su na velikim požarima koji su dogodili na području Korčule, Pelješca, na području Županjske Posavine dali su im veliki doprinos u sanaciji, odnosno u samom neposrednom djelovanju kod poplave koja se dogodila u Županjskoj Posavini. Pripadnici državnih vatrogasnih intervencijskih postrojbi su također sudjelovali na mnogim međunarodnim vježbama gdje su zaista dali jedan veliki svoj doprinos. Državna intervencijska postrojba civilne zaštite i državna vatrogasna intervencijska postrojba predstavljaju jedine institucionalne operativne kapacitete sustava civilne zaštite koji su u Republici Hrvatskoj namjenski ustrojeni za djelovanje u velikim nesrećama i katastrofama, a koji se ustrojavaju, razvijaju i djeluju kao sastavni ustrojstveni dio Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Svi ostali operativni kapaciteti sustava civilne zaštite resursi su udruga građana, prvenstveno HVZ-a, HGSS-a i Hrvatskog crvenog križa, pravnih osoba čija je djelatnost komplementarna potrebama sustava civilne zaštite te pričuvne postrojbe civilne zaštite koje utemeljuju jedinice lokalne i područne regionalne samouprave. Djelovanje svih tih kapaciteta u velikim nesrećama i katastrofama operativno integriraju stožeri civilne zaštite na svim razinama ustrojavanja sustava civilne zaštite.